U Hrvatsku je do 15 sati ušlo više od 7000 migranata, prve su neslužbene informacije. U registracijskom centru Ježevo nalazi se oko 800 migranata, u prihvatnom centru Čepin 400, u prihvatnom centru Zagreb 500, u Kutini 50, Sisku 51 migrant. Ministar zdravlja Siniša Varga izjavio je da se u iduća dva tjedna u Hrvatskoj očekuje više od 20.000 migranata. Oružane snage Republike Hrvatske postavit će 5 šatora Alaska s opremom za potrebe rada stožera za koordinaciju aktivnosti povodom dolaska migranata na lokaciji Krelovačke kuće Kunjevci kod Vinkovaca u Vukovarsko-srijemskoj županiji, te 120 kreveta za potrebe smještaja migranata u Čepinu u Osječko-baranjskoj županiji. Hrvatska se dobro nosi s dolaskom migranata i za sad ne razmatra opciju zatvaranja granice, ali ako njihov broj premaši hrvatske kapacitete, zatražit će međunarodnu pomoć. Već u 11 sati prihvatni centar u krugu bivšeg staračkog doma u Čepinu bio je pun gotovo do posljednjeg mjesta. Ovdje su policijskim vozilima pristizali izbjeglice i migranti koji su u Hrvatsku ušli na graničnom prijelazu Batina. U Čepinu se u prijepodnevnim satima nalazilo jedino prihvatno mjesto za cijelu Osječko-baranjsku županiju kapaciteta 580 mjesta. U centru od sinoć dežuraju dva liječnička tima i volonteri Crvenog križa, a hrane, vode i osnovnih namirnica za sada ne manjka. Kako nam je rečeno, radi se o tranzitnom centru u kojem se vrši registracija, nakon čega bi izbjeglice i migranti trebali biti odveženi dalje prema slovenskoj granici. Policija nije dopuštala ulazak u krug prihvatilišta, a građani koji žele pomoći pozivaju se na informiranje putem internetskih stranica i društvenih mreža da se izbjegne priliv suvišnih potrepština. Divlja deponija na Filipovici, na kojoj je od 1991. odbačeno 90.000 tona smeća, zauvijek nestaje. Već mjesec dana traju radovi na njenoj sanaciji, a nakon njih će na mjestu deponije ostati uređena javna površina s parkom, klupama i igralištem. Za sanaciju ove ekološke bombe Ministarstvo zaštite okoliša i fond osigurali su 9,5 milijuna kuna. Čelnici grada Osijeka istaknuli su namjeru da se paralelno sa sanacijom deponije pristupi i prometnom povezivanju Filipovice sa središtem Osijeka. Grad je u pregovorima osigurao već jednog investitora koji bi pripremio 500 metara infrastrukture, dok bi ostali dio financirao grad Osijek. Iako su formalno dio Vukovara, kad je riječ o povezanosti sa centrom grada, stanovnici Lušca nisu imali taj osjećaj. Svoju želju da im se osigura autobusna linija koja će ih povezati s ostatkom Vukovara, iznijeli su gradonačelniku Ivanu Penavi. Iako po procijenjenom broju ljudi koji će se koristiti autobusom, linija baš i neće biti isplativa, Čazmatrans je ipak odlučio izaći u susret. Karta košta 6 kuna, kao i na ostalim linijama. Stanovnici Lušca zadovoljni su jer uglavnom je riječ o starim ljudima koji drugčije ne mogu doći do centra. Osim toga, obnovljena je i pumpa koja doduše nema pitku vodu, ali su građani iz okolnih kuća navikli koristiti vodu za razno razne potrebe. Pobjedom nad Zaprešićkim Interom od 3-1 nogometaši Osijeka pod vodstvom su novog trenera Zorana Zekića prekinuli niz od 4 uzastopna poraza, a već ih u petak 18. rujna očekuje novo prvoligaško iskušenje. U prvom susretu 10. kola Max TV 1. HNL bijelo-plavi u gradskom vrtu dočekuju momčad Zagreba, koju su na otvaranju sezone polovinom srpnja pobijedili 1-0 u Kranjčevićevoj ulici. Trener Zekić najavio je manje promjene u početnom sastavu, pa će zasigurno oporavljeni Matas na desni obrambeni bok, a Lesjak, koji je odradio suspenziju zbog žutih kartona, u srednji red. Pobjedom nad Zagrebom Osijek bi uhvatio priključak sa sredinom tablice, dok bi Zagreb ostao prikovan na dnu sa 3 boda. Razdoblje iznad prosječno vrućeg vremena se nastavlja. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, u drugom dijelu dana uz porast na oblake. Vjetar slab jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura sutra na kopnu kretat će se od 17 do 21, najviša dnevna od 29 do 34 stupnja Celzijeva, u Dalmaciji, njenoj unutrašnjosti ponegdje i viša.